Podnota sam kao žena koja je verovala u vakcinu. Tri sam se puta vakcinisala sinofarmom, srećom ne idem u Australiju jer bi i meni zatvorili vrata. Zbog toga ne mogu ni do tršta. Koliko god veliki broj svjetskih medija naglašava kako je Đoković bahat i kako je trebalo da poštoje pravila, mislim da on moćnicima smeta iz sasvim drugih razloga. Đoković pruža otpor i postavlja pitanja. Danas se više nego ikad ceni poslušnost. Svi građani svijeta imaju demokratsko pravo i dužnost da ne misle svojom glavom. Zato Đokoviću treba skinuti glavu. Verujem u njega ne bi se našao u ovoj situaciji da je bahati glupan. Glupani smo mi koji bespogovorno slušamo. Ja sam slepo verovala u vakcinu, epidemiolozima, teorijama, osojavima. Danas sam sigurna da je samo u igri ogroman novac koji ide u džepove nekolicine razbojnika iz farmaceutske industrije. Kako da mi vakcinisani obični ljudi sebi objasnimo da smo učinili sve po zakonu, a bolihnih sve više, bolnice se raspadaju, mrtvace nemaju gde da odlože, a posao grobara je trenutno u Hrvatskoj najtraženiji. Kome verovati? Epidemiolozima. Vreme je pokazalo da pojma nemaju. Političarima. Ti profesionalni lažovi se više i ne trude da sakriju da bi za lovu i moć prodali rođenu majku. Zašto još nismo dobili odgovor na pitanje svih pitanja odakle je korona? Ameri se kunu da je pobegla iz kineske laboratorije. Šiš miš je pa zaborav. Drugi životinje nema na vidiku Omikron Hara. Grčki alfabet ima 24 slova. Neka nam Bog pomogne. Jutros sam na radiju čula da se najuspešnije bori protiv novog soja. Treba se vakcinisati. Za sada najmanje tri puta prati ruke, nositi masku, držati distancu i biti kod kuće blago Bezosu i njemu sličnima, žive na svojim ostrovima sa svojim plastičnim komadima, daleko od zaražene gomile koja plaća milijarde za uskoro svakodnevno vakcinisanje i umire od korone jer bez obzira na preporuke mora svakoga dana da odlazi na robiju, rekla je Rudan. Jadranka Kosor, naša bivša premijerka, nečasna je osoba, živi u stanu otetom od dvojice srpskih dečaka koji su nakon smrti roditelja iseljeni iz centra Zagreba samo zato što su Srbi. Jedan od dece je počinio samoubistvo, ali to gospodju nikad nije uznemirilo jer je sve bilo po zakonu. Odjednom ju je uznemirio Đoković koji je prema njenom tumačenju provalio u Australiju iako je znao da oni ne puštaju nikoga ko nije dva puta vakcinisan nije jedina koja trenutno u Hrvatskoj baca drvlje i kamenje na Đokovića, antivaksera. Zaboravljaju svi komentatori da je Đoković dobio vizu. Zajebavanje Đokovića je čist politički čin. Australijski premijer pokušava pred izbore na slučaju Đoković da dobije nekoliko političkih poena. Zanimljivo je da su nadalu progledali kroz prste. Crnat James Owens, slavni američki atletičar, bio je zvezda olimpijskih igara u Berlinu 1936. godine. Osvojio četiri medalje. Hitler nije bio oduševljen njegovim triumfom. Priča o Djokoviću je priča o Hitleru i posle Hitlera. Sramotno, ali toliko tipično za ovaj novi svet. Zakon je jednak za sve. Zakon nikad nije bio jednak za sve i neće biti. đoković je sve učinio po zakonu. Pitam se ono što se malo ko pita, koliko je bilo po zakonu zabraniti ruskoj teniserki datali Vihnjacevoj ulazak u Australiju, iako je vakcinisana, ali sirotica s putnikom koji Australijanci ne priznaju. Danas biti vakcinisan znači biti vakcinisan Pfizerom. O toj diskriminaciji ne pišu ostrašćeni kolumnisti, njima je i to po zakonu.